Pozdrav, ja sam Nevin Spektor Antonio i danas ću vam predstaviti Volkswagen Golfa 7 GTD iz 2017. godine sa 192 000 km. Vozilo je u odličnom stanju, ima nekakvih sitnih oštećenja što se na ali ću vam također i pokazati. Od opreme bi vam izdvojio prednja dnevna LED svjetla, te također ksenon farove, prednji senzore za parking, aluminijske naplatke, tonirana stakla, naravno krovni otvor, što ću vam pokazati kako se također i otvara. Izgleda može se otvoriti i zatvoriti, naravno i na kip i uvući unutra. Također stražnji LED svjetla, te stražnji senzori za parking. Vozilo smo ispitali uređajem za mjerenje oraka, te nam ne pokazuje nikakva odstupanja, sve u tvornjičkom oraku, stvarno jako uredno vozilo. Pokazao prtežnik, pardon, samo tu ima nešto stvari, stvarno jako, jako lijepo, uredno sve. Stražnja klupa preklopna, te na desni dio klupe preklopan. Stražnji dio stvarno u jako, jako urednom stanju. Vođer dolazi i sa naslonom za ruku, također su cup holderi unutra gdje si možete namještavati po obliku čaše. Također predivan crni krov, zapravo nebo. Ovdje imate podešavanje po visini, evo stvarno sve uredno stanje, bočnice su odlične. Makar kilometara 192.000 ima, ali je stvarno sve u jako, jako zavidnom stanju. Vozilo smo ispitali uređajem za mjerenje. Pardon, diagnostičkim uređajem. Te nam ne pokazuje nikakve greške. Naša launch diagnostika je lijepo sve očitala i sve je uredno sa vozilom. Evo ga, digitalni displej, naravno vozilo savršeno pali, savršeno radi. Ovdje imate sklapanje retrovizora, grijanje retrovizora, te električno namještanje. Također sva četiri električna podizača, adaptivni tempomat za samo parkiranje, također za senzore, modovi vožnje, start stop off naravno, te protiv proklizavanja, automatsko ručno, auto hold. I ovdje imate dva cup holdera. Keyless vam je auto. Ovdje imate za dodirni ekran, pardon, grijanje sjedala vozačevo, suvozačevo, automatsku ozonsku klimu. Vozilo je stvarno u perfektnom stanju i za svaku preporuku preporučujem vozilo. Evo ga, također se i lijepo otvara sve. Vozilo će biti već danas dostupno na Neostar platformi i nadam se da se vidimo što prije na probnoj vožnji. Pozdrav!